Poštovani predstavnici šestog kongresa, poštovani gosti, dame i gospodo. Otvaram šesti kongres Socijalističke narodne partije Crne Gore. Poštovani učesnici šestog kongresa SNP-a Crne Gore, dame i gospodo, čini mi veliko zadovoljstvo da vas od srca sve pozdravim i poželim svima nama u Crnoj Gori, svim našim prijateljima koji su došli iz inostranstva, uspjeh i zdravlje. Pozdravljam vas u ime partije koja promoviše viziju o neminovnosti i ljepše budućnosti Crne Gore i koja ima za cilj svog djelovanja da Crna Gora bude stabilna, solidarna i prosperitetna zemlja. Zemlja koja nudi mogućnosti i u kojoj će vladavina prava biti osnova sistema vrijednosti. Dozvolite mi sada da i u vaše i u svoje ime posebno pozdravim naše goste. Ambasadora Leopolda Maurera, šefa delegacije Europske unije u Podgorici. Njegovu ekscelenciju Jakova Fedorovića Gerasimova, ambasadora Ruske federacije. Gospodina Bena Loventala, zamjenika šefa misije Sjedinjenih Američkih Država u Podgorici sa saradnicima. Njegovu ekscelenciju Li Manchanga, ambasadora Narodne Republike Kine. Njegovu ekscelenciju Petra Platea, ambasadora Savezne Republike Njemačke. Njegovu ekscelenciju Martina Pamera, ambasadora Austrije. Njegovu ekscelenciju Branimira Jukića, ambasadora Bosne i Hercegovine. Gospodina Michela Mista, zamjenika ambasadora Italije. Zoltana Cezara, zamjenika ambasadora Mađarske. Gospodina Vladimira Cibulnika, zamjenika ambasadora Ukrajine. Gospodina Momčila Rajčevskog, zamjenika ambasadora Bugarske. Gospodina Vaclava Dobeša, šefa konzularne agencije Češke, sa privremenim predstavnikom Češke Izudina Gošmirovića. Gospodina Ivana Vukčevića, političkog savjetnika ambasadora Ujedinjenog Kraljevstva. Gospodina Tudora Dumitrova, savjetnika u ambasadi Rumunije. Gospodina Nebojšu Kirigena, prvog sekretara Hrvatske ambasade. Gospodina Predraga Prelevića, savjetnika za politička i vojna pitanja u misiji OEBS-a. Također pozdravljam ličnog izaslanika mitropolita Crnogorsko-Primorskog, gospodina Amfilohija, protoiereja, magistra Velibora Đomića. Reisa Islamske zajednice u Crnoj Gori, Rifata Efendiju Fejzića. I Jeremonaha Nikifora Milovića, sekretara Ebarhije Budimljansko-Nikšićke. Pozdravljam predstavnike političkih partija van Crne Gore i to Dušana Petrovića, zamjenika predsjednika Demokratske stranke.
Marka Đurišića, predsjednika izvršnog odbora Demokratske stranke. Gospodina Žarka Obradovića, zamjenika predsjednika SPS-a i ministra prosvjete Republike Srbije. Gospodina Milomira Premovića, savjetnika predsjednika SPS-a. Gospodina Mirka Čolakovića, potpredsjednika Savjeza nezavisnih socijaldemokrata Republike Srpske i načelnika općine Rudo. Gospodina Zdravka Kosmanovića, predsjednika Nove socijalističke partije Republike Srpske i načelnika općine Foča. Gospodina Meha Omerovića, potpredsjednika socijaldemokratske partije Srbije. Gospodina Aleksandra Jugovića, direktora i člana predsjedništva Srpskog pokreta obnove. Gospodina Marka Đurića i gospodina Nikolu Selakovića, članove glavnog odbora Srpske napredne stranke. Također pozdravljam gospodina Tarzana Miloševića, člana predsjedništva DPS-a i gradonačelnika Bijelog Polja. Gospodina Borislava Banovića, generalnog sekretara SDP-a. Gospodina Andriju Mandića, predsjednika Nove Srpske demokratije. Gospodina Nebojšu Medojevića, predsjednika Pokreta za promjene. Gospodina Mehmeta Zenku, potpredsjednika Demokratske unije Albanaca. Gospodina Sulja Mustafića, člana predsjedništva Bošnjačke stranke. Gospodina Nikolu Camaja, člana predsjedništva Demokratskog saveza u Crnoj Gori. Gospodina Gencija Niman Begua, člana predsjedništva Force. Gospodina Vaselja Siništaja, građanska inicijativa Tuzi. Gospodina Zorana Žižića, predsjednika Demokratske stranke Jedinstva. I dr. Radovana Asanovića. Dr. Gorana Batričevića, predsjednika Demokratskog centra Crne Gore. Gospodina Predraga Popovića, predsjednika Narodne stranke. Doktora Ranka Kadića, predsjednika Demokratske srpske stranke. Gospodina Andriju Popovića, predsjednika Liberalne partije. Druga Vladislava Vukovića, predsjednika Jugoslovenske komunističke partije. Gospodina Miladina Kadića, predsjednika Stranke penzionera, invalida i socijalne pravde. Gospodina Rifata Veskovića, Demokratska zajednica Bošnjaka i muslimana. Gospodina Avda Gočevića, Bošnjačka demokratska partija Crne Gore. I gospodina Nenada Šerovića, Srpski klub Herceg Novi. Ovom prilikom pozdravljam i brojne predstavnike sredstava javnog informisanja koji prate rad 6. kongresa SPS-a Crne Gore.